65 osoba preminulo, registrirana 2073 slučaja zaraze koronavirusom u našoj zemlji, ponovno visoke brojke novozaraženih i u zemljama regije. Neumski pregovori o izbornom zakonodavstvu Bosne i Hercegovine. Ovoga puta diplomati optimisti, domaći političari još ne iznose detalje sa sastanka. Tenzije oko ukrajinske krize i dalje traju. Rusija poručila rata neće biti, međutim na granici s Ukrajinom desetine tisuća ruskih vojnika. Gledate Dnevnik. Protekloga dana u Bosni i Hercegovini registrirana su 2073 slučaja zaraze koronavirusom. U federaciji 1545 novozaraženih i 38 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj 425 novih slučajeva zaraze i 27 preminulih. U distriktu Brčko 103 novozaraženih. Visoke brojke novozaraženih u zemljama regije i svijeta. Novih mjera još nema, iako pojedine zemlje broje rekorde. U svakom slučaju, važno je cijepiti se jer imunizirani imaju blaže simptome, poručuju dužnosnici. Institut za javno zdravlje Slovenije saopštio je da je u ovoj zemlji registrovan 16.571 novi slučaj zaraze koronavirusom, što je drugi najveći dnevni broj zaraženih od početka pandemije. Preminulo je 7 pacijenata. Visoke brojke bilježi i Hrvatska, 15.600 novozaraženih, 65 preminulih. I pored toga, Hrvatska razmatra skraćivanje perioda izolacije. Realno, oni koji su uveli, a već ima cijeli niz zemalja koje je skratio samo izolaciju na 5 dana, su to prije svega učinili zbog toga da ne bi ugrozili javne službe i funkcioniranje države. Mi nismo u toj opasnosti, ali razmišljamo. Srbija je prema posljednjem presjeku zabilježila 17.284 novozaraženih koronavirusom, a od posljedica bolesti COVID-19 preminula su 42 pacijenta. Zdravstveni radnici i vlasti i dalje apeluju na građane da se vakcinišu, jer vakcinisani, iako dođe do hospitalizacije, imaju lakšu kliničku sliku. Jasno je da je korist od vakcinacije enormna, naročito u tim segmentima broja hospitalizovanih i broja preminulih. Proboja imuniteta dolazi i kod onih koji su preležali bolest i kod onih koji su kompletno vakcinisani. Čini se da ipak bolje prolaze oni koji su kompletno vakcinisani, koji su primili prvu, drugu i treću dozu u odnosu na one koji su samo jednom preležali COVID. U Njemačkoj, iako dnevno bilježe više od 190.000 zaraženih, vlasti tvrde da Omikron soj drže pod kontrolom. Talas Omikrona podrazumijeva da ga ne možete kontrolisati, ali možete kontrolisati posljedice i to je naš cilj. Želimo smanjiti posljedice. Imamo visoki broj slučajeva što nije iznenađujuće. Očekujemo dnevne infekcije da dostignu do 400.000 slučajeva, ali vjerujemo da će se učestalo smanjiti. Želimo osigurati da se što manje starih osoba zarazi u ovom talasu i to do sad nam je pošlo za rukom. Visok broj zaraženih bilježi i Rusija, više od 98.000, što je rekord 8. dan uzastopno. Rekordi su zabilježeni i u Češkoj, 60.000 novih slučajeva zaraze u posljednja 24 sata, a u Italiji gotovo 144.000. U Neumu, iza zatvorenih vrata, već drugu noć pregovori američkih i europskih diplomata s domaćim političarima o izbornom zakonodavstvu Bosne i Hercegovine. Domaći dužnosnici trenutačno ne iznose detalje, ali su zato ovaj put diplomati optimistični. Naime, Eichhorst i Palmer rekli su kako sada razgovaraju o tehničkim izmjenama izbornog zakona. Međutim, kako doznajemo, raspravljano je i o biranju članova Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine. Prijedlog je da se u buduće članovi SIP-a biraju i u Domu naroda parlamenta. Sutra slijedi nastavak pregovora i moguće više informacija o eventualnim dogovorima. Kakav god dogovor se postigne, kakvo god rješenje da se iznađe, ono što je najvažnije jeste da oni budu usklađeni sa najvišim standardima u ovoj praksi. Iz toga će nam pomoć eksperata, kako iz Venecijanske komisije, tako i iz ODIR kancelarije, biti od dragocjene pomoći. Nismo zainteresovani da ovim procesom tračimo bilo čije vrijeme, da ne postoji optimizam ili da ne postoji vjera i da ne postoji uvjerenje da rješenje do kojeg dođemo može dobiti i parlamentarnu podršku, da ne vjerujemo da je sve to moguće, ne bismo bili ovdje.
Kolega Palmer i ja smo bili prvi puta u julu i u odnosu na ono što smo vidjeli tada i ono što vidimo sada, svakako možemo osjetiti ne samo spremnost da se razmotre različita viđenja, opcije i mogućnosti koje su na stolu, već zaista jedno istinsko opredjeljenje, a iznad svega pravi osjećaj žurnosti, odnosno hitnosti rješavanja ovog pitanja, odnosno dolaska do usaglašavanja rješenja. Nitko od političara iz Republike Srpske nije otišao u Neum. Pregovori ih ne interesiraju sve dok se član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda bira izravno. Isto misle i vlasti i oporba. Ono što će nas dovesti do sto jeste prijedlog u kome će se jasno vidjeti da izbor delegacije, srpske delegacije u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine će biti propisan transparentan izbor i transparentna zastupljenost autentične srpske zajednice. Ovaj jedan dio prijedloga izmjena i dopuna izbornog zakona je po nama, kad kažem nama, mislim na Srpsku demokratsku stranku, jedan korak naprijed i mislim da je to unapređenje u odnosu na dosadašnji izborni zakon. Nije dovoljno, ali jeste napredak i mi ćemo to podržati. Izbora na jesen će biti, bilo dogovora u Neumu ili ne, poručuje visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt. U slučaju da ne bude izmjena izbornog zakona, izbori će biti održani na jesen 2022. godine u skladu s odredbama postojećeg zakona. O tomu nema pregovora. Demokracija funkcionira po unaprijed određenim pravilima, a pogotovo izbori ne smiju postati predmet političkog manevriranja. Slobodni, jednaki i pošteni izbori su srž demokracije. Stanje na ukrajinsko-ruskoj granici dalje je neizvjesno. Dok obje zemlje objavljuju snimke vojnih vježbi, užurbani su i diplomatski napori. Iz NATO-a poručuju da neće slati borbene trupe u Ukrajinu, te ističu značaj dijaloga kao i SAD. Službena Moskva je poručila da ne želi rat, iako nije zadovoljna odgovorom na svoje sigurnosne zahtjeve. Također oglasio se i ukrajinski predsjednik, pozivajući Zapad da ne stvara paniku zbog gomilanja ruskih trupa na granici. Što se tiče Ruske federacije, rata neće biti. Mi rat ne želimo. Međutim, nećemo dozvoliti da se naši interesi grubo zanemaraju i gaze. Ako ukrajinski predsjednik želi razgovarati o normalizaciji odnosa, Moskva je spremna. Glavni cilj Vašingtona u ovom slučaju uopšte nije sudbina Ukrajine, već eskaliranje tenzija sa Rusijom, da bi zatvorili tu temu i potom se bavili Kinom. Ne znamo koje su tačne namjere Rusije prema Ukrajini da bismo donosili ishitrene odluke. Svaki sljedeći potez i odluka NATO-a zavisit će od razvoja događaja. Iz NATO perspektive spremni smo se angažirati diplomatski, ali i odgovoriti Rusiji ako dođe do vojne konfrontacije u Ukrajini. Vjerovatnoća od napada definitivno postoji i nije nestala. Međutim, jednako je ozbiljna kao i 2021. godine i ne vidimo veću eskalaciju. Panika nam nije potrebna. Koliko ona zapravo košta našu državu? Najveći rizik za Ukrajinu je destabilizacija unutar zemlje, a ne strahovi Zapada od ruske invazije na našu državu. I još kratko vremenu, sutra u Bosni i djelomično vedro, u jutarnjim satima u središnjim i istočnim područjima lokalno može padati slab snijeg. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Jutarnja temperatura od -5 do 4, dnevna od 0 do 10 stupnjeva. Toliko u Dnevniku, želim vam laku noć.